Već 19 godina 21. februar se obilježava kao Međunarodni dan maternjeg jezika, a s ciljem unapređivanja učenja i razvoja maternjeg jezika, te njegovanja jezične i kulturne različitosti i više jezičnosti. Tim povodom u osnovnoj školi Reinci Gornji otvorena je izložba. Pa mi smo ovom prilikom pripremili niz radionica, znači od danas počinjemo sa radionicama, također sa roditeljima i djecom, zatim nizom aktivnosti djeca će učiti pisati bosančicu, izrađivati na starom bosanskom jeziku stečke, jednostavno na taj način da sačuvamo tradiciju, da sačuvamo maternji jezik i da djeca saznaju koja je to vrijednost kada imate svoj jezik. Bosanski jezik datira, znamo i sami, od kada, od srednjeg vijeka, još od povelje Kulna Bana. Otac se, znači, prenosi mijenja bosančica u nekoliko oblika, zatim su čirilica, latinica, sve su naša pisma iste vrijednosti, isto ih upotrebljavamo i to pokušavamo da djeci prenesemo, da u djeci proradi ta nekakva svijest i osjećaj za jezik. Izložba u osnovnoj školi Reinci Gornji trajeće do 25. februara.